Pjesme u noći, 26. siječnja. Neću pogaziti zavjeta svojega, i što je izašlo iz usta mojih neću poreći. Psalam 89. 34. stih. Komentar. Ove riječi Jehove Boga vrlo su utješne i zadovoljavajuće njegovoj vjernoj djeci. Kako vjera postaje temelj za ono čemu se nadamo, tako pouzdanje i iskustvo čine temelj na kojeg se vjera oslanja. Jedno od privlačnih obilježja Božje osobnosti njegova je nepromjenjivost. Njegovo je jamstvo, ja sam isti, ja se ne mijenjam. Čak kada su Gospodinova riječ i presuda protiv nas, kao što je to u slučaju njegovog izricanja presude protiv grijeha i grešnika. I premda njegova nepromjenjivost neće dopustiti da nađe izgovor za grijeh ili da obriše krivnju, sama ta postojanost postaje nam jamstvo da kao što je Bog bio strog i nepromjenjiv glede izrečene kazne, jednako će tako biti strog i nepromjenjiv glede svih dobrih obećanja koja nam je dao i saveza koje je sklopio. Čitamo ponovno tekst. Neću pogaziti zavjeta svojega, i što je izašlo iz usta mojih, neću poreći. Psalam 89. 34. stih. Himna koju je pod rednim brojem 219. Za sve milosti koje Bog u svojoj ljubavi dade, požurimo se hvalu zavjetujuć se na vjernost. Zavjete dijelom pokaži, neka te poniznost krasi. Krist će prepoznat vjernost tu kraljevstva kada dođe čas. Ne gledaj na slabost svoju, mjeri samo na mjere ti. Gospode, brzo nas uzmi, čuvaj od grijeha i zla ti. Neka nas Gospod vodi sad, neka nas čuva od zla tu. O spase donesi sreću i primi nas u slavu tu.